stanku u ime kluba HSS-a i Radničke fronte u trajanju od 10 minuta kako bismo upozorili na dio izvješća koji se odnosi na gospodarstvo. Premijer je tamo na tim sastancima slušao uglavnom kako treba izgledati europsko gospodarstvo. U izvješću je manirom dobrog učenika iznio što je tamo čuo, a ono što bi uistinu trebao raditi na tim sastancima je postaviti pitanje o floskulama koje se tamo ponavljaju o navodnoj koheziji, o navodnoj zajedničkom jedinstvenom tržištu, konkurentnosti Europske unije gdje se uporno i konstantno ne govori o onome što briselski birokrati već nazivaju vrlo jasno i otvoreno Europom dvije brzine. Znači ukoliko uistinu želimo biti jedinstveno tržište, konkurentni i doživjeti znači nekakvu jednakost u Europskoj uniji temeljnu, onda bi Europska unija za početak morala početi razgovarati o uniji koja je fiskalna unija, gdje se izjednačuju razlike između nerazvijene periferije i bogatog centra. Ove floskule o navodnoj koheziji i jedinstvenom tržištu u trenutku kada se periferija osigurava kao mjesto jeftine radne snage, sluganske, servilne ekonomije, u ekonomiji doslovno postoji termin servant economies, mi smo uistinu klasični primjer sluganske ekonomije koja je orijentirana na turizam i usluge koji nemaju mogućnost dodane vrijednosti, a da ne govorimo o tome da smo naše ljude sveli na vrlo nekonkurentne poslove koji su uistinu niskih vještina i tu ćemo izgleda s ovom Vladom i ostati.